Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar dan. Sat i pol do utakmice Hrvatska-Letonija na Rujevici. S nama je poznati hrvatski trener, danas izbornik ženske nogometne reprezentacije Nenad Gračan. Dobar dan, dobrodošli na naš program. Dobar dan. Kakav je vaš osjećaj uoči ove utakmice? Može li Letonija na neki način biti težak suparnik vatrenima, iako je to 134. reprezentacija sa rang listom? A dobro, ne treba nikog podcjenjivati, ne, to je naš izbornik. Lijepo rekao, mislim da su ove utakmice u biti ono koje su najlakše i koje možda i najteže. Prema tome treba shvatiti ozbiljno protivnika i mislim da onda neće biti problema. A mislim da i naši dečki imaju dovoljno iskustva da to napravi na pravi način i ostvarimo pobjedu. Nekako nam uvijek s tim manjim, uvjetno rečeno, reprezentacijama išlo teže, a više smo se i lakše motivirali na ove najsnažnije reprezentacije. Dobro, psihološki je to uvijek teško za puno reprezentacija koje su jake. Ne vidimo da uvijek ti rezultati su nisu onako kako bi mi očekivali, međutim ono najvažnije od svega da pobjedimo. Mislim da imamo dovoljno iskustva i dovoljno kvalitete da to danas ostvarimo i normalno da vjerujemo pobjedu. Da li je ovo prilika možda, ako rano riješimo utakmicu, dovoljno rano, da izbornik da priliku nekim igračima iz drugoga plana koji ne igraju baš puno, možda da debitira danas i Frigan na ovoj utakmici? Da, pa sigurno da je. Mislim da izbornik to dobro radi, da dobro i daje šanse i da dobro i radi tu smjenu generacije. Mislim da on to najbolje zna i vjerujem da će sigurno iskoristiti situaciju koja je dobar rezultat. Kakvu atmosferu očekujete? Ovo je utakmica visokog rizika. Ma ne vjerujem da je visoki rizik. Mislim da to svi uvijek volimo da dođe reprezentacija, volimo da dođe utakmica, pogledati reprezentaciju. Pogotovo kad dolaze ovakve zvijezde, to su naši reprezentativci. Mislim da je ono što je najvažnije od svega, da uživamo u nogometu i da pobjedimo što mislim da je očekujemo. Hvala lijepo. Hvala.